Stanovnici općine Kiseljak s biračkim pravom svoju su građansku dužnost mogli obaviti na 25 redovitih glasačkih mjesta koja su otvorena na vrijeme te putem jednog mobilnog tima. Naime, na biračkom popisu za ove izbore bilo oko 17.200 osoba, a većina njih svoju je građansku dužnost obavila bez ikakvih čekanja i problema. Birati su naime mogli jednog od dva člana predsjedništva BiH, i to iz reda bošnjačkog ili hrvatskog naroda. Članove zastupničkog doma parlamentarne skupštine BiH, koji se iz federacije bira 28, zastupnike u parlamentu federacije koji će biti 98, te kandidate za 30 zastupnika u sabor kantona Središnja Bosna. Većina oni s kojima smo razgovarali ne očekuje nikakve prevelike promjene, no smatraju kako je ipak važno izaći na izbore. Sve je u redu. Nema problema nikakvi. Omladina dobra, aktivna. Eto. Znači ima i njih. Omladina je sve i omladina i treba da bude. Izbori su fino organizirani, što se tiče organizacije same, nema gužve. Dobro je prošlo sve. Odmah su vas našli na popisu? Odmah na biračkom spisu su me našli, bez problema je sve prošlo. Evo, vi ste jedna od onih koji su malo ipak ranije došli na biračka mjesta. Je li to znak da očekujete nešto bolje nakon ovih izbora ili? Svakako. Očekujem da bude bolje. Nadam se, nada uvijek postoji. Naš narod je uvijek ovdje opstvo i opstat će u buduće. Vrlo kratko je išlo, znao sam za koga ću glasovati ili glasat, svejedno, onaj, tako da... Bez problema? Bez problema. Za bolje sutra? Pa ne znam da li će biti bolje sutra, ali mi smo svoju građansku dužnost izvršili. Ljubazni su svi, ovako ono što se tiče njiha, da mi je ko pokazivo šta nije. To fer je čisto, ja i žena smo bili tu, tako da nema nikakvih problema, nema ništa. Obavio građansku dužnost. A kako će nam biti bolje sutra, to ćemo vidjeti. Sve je tako funkcioniralo dobro i nek bude dobro. Nadate se da će... bude za boljitak, pa bolje. Ništa više. Veći problema na biralištima u općini Kiseljak nije bilo, kažu u općinskom izbornom povjerenstvu. Nije bilo ni značajniji prigovora od birača ili promatrača, a jedini problem kojeg su evidentirali u većem obimu bilo je što određeni broj osoba nije imao važeći identifikacijski dokument s obzirom kako je u tijeku njihova zamjena. Inače je izlaznost u Kiseljaku bila je 51,74%. Kada su u pitanju druge općine u kantonu Središnja Bosna, u Fojnici je na izbore izašlo nešto više od 6.500 ljudi ili 62,24%, u Kreševu 56,7%. Busovača je bila među općinama u BiH s najvećim odzivom birača, i to s čak 63,71%, Vitez 59,15%, Donji Vakuf 58,19%, Gornji Vakuf Uskoplje 60,28%, Novi Travnik 54,27%, Bugojno 55,68%, Travnik 51,9%, Jajce 47,15%, te najmanji odziv u Dobretićima bio je tek 18,67%.